Poštovane kolegice i kolege, čestitam kolegici Tomašić na izvrsnom izvješću koje će svakako doprinijeti kvaliteti života malih ribara. Reforma zajedničke ribarske politike započeta u siječnju 2014. godine ima za cilj unijeti inovacije, stvoriti nova tržišta i poboljšati kvalitetu života u obalnim područjima. Poboljšanje kvalitete života u obalnim područjima nije moguće dok je na snazi takozvana mediteranska uredba iz 2006. godine, zbog neselektivnog pristupa i zabrane korištenja tradicionalnih alata i tehnika na području Mediterana. Zabrane tog tipa dovode do napuštanja tradicionalnih načina izlova i raseljavanja stanovništva, posebno sa otoka, zbog nemogućnosti ostvarivanja osnovnih egzistencijalnih potreba. Stoga se slažem kako je potrebno definirati obalni, mali obalni i tradicijski ribolov u skladu sa socioekonomskim karakteristikama zaštitom bioraznolikosti i posebnostima različitih regija, a ne samo u skladu s dimenzijama i snagom ribarskih plovila s obzirom na činjenicu kako postojeći propisi EU nisu zadovoljavajući. Hvala lijepa.